Izložba i u Županji, i to ona posvećena liku i dijelu majke Terezije. Iako je ljude znaju često citirati, njezine misli su u velikom broju ljudi vodilja, ipak u ovoj zaštitnici siromašnih i nemoćnih uvijek se može doznati nešto novo vrijedno pozornosti. S tim ciljem, a zahvaljujući Caritasu Župe Svetoga Ivana Krstitelja u Županji, upriličena je izložba fotografija koje prikazuju život majke Terezije kroz 97 fotografija. Svaka od njih popraćena je i tekstom. Od ove fotografije organizatori kažu kako su gotovo svi posjetitelji krenuli u razgledavanje izložbe. Zastali bi, dugo je razgledavajući, neki su se i pomolili. I to slika koja je bila u Rimu, i ta slika je bila kad je majka Terezija bila proglašena svetom, a to se desilo 4.9. I ta dio te izložbe je bio i u Rimu. Djelo majke Terezije mnoge nadahnjuje i mnogima je vodilja u životu jer je prije svega okrunjeno davanjima u svakom smislu te riječi. Ovih 97 fotografija to i zorno prikazuje. Cilj izložbe je da upoznamo malo bolje majku Tereziju i da shvatimo kako je ona bila volonter, ali pravi istinski volonter, i da joj nije bilo teško ni prihvatiti ni bez bolesnika, ni siromaha, ni da je ona sve prihvatila i sve prigrlila, svi ljudi su bili jednaki. Do ove izložbe došlo je nakon jednog seminara održanog u organizaciji Caritasa u Županji, na kojoj je predavač bio velečasni Pavao Mađarević. Upravo on je predložio da se postavi izložba. Vlasnik je naime svih ovih fotografija, čiji je autor Zvonimir Atletić. On je cijelo vrijeme, dok god je majka Terezija bila živa, on je tu išao za njom i nju snimao. Sav njen rad je on snimio, a župnik iz Štitara je to otkupio i on je vlasnik sada ove izložbe i odmah mi je on predložio da mi, evo, uz predavanje nek bude izložba, ja sam to rado prihvatila, tako da smo mi tih svih 97 eksponata izložili u našem prostoru. S obzirom na to da je listopad mjesec koji je posvećen Caritasu i siromašnima, izložba će biti otvorena tijekom cijelog mjeseca. Mnogi koji su je pogledali nisu mogli a ne upisati svoje dojmove u ovu knjigu posebno otvorenu za tu namjenu. Prigrlite ljude u potrebi i neka vaš život bude ispunjen djelima koja čine čovjeka. Organizatori ove hvale vrijedne izložbe uputili su poziv svima da je pogledaju i oplemene svoj život likom i djelom velike majke Terezije, koja bi svima nama trebala biti uzor.